Teško je i lijepo imati veliku ljubav u srcu. Od trpnje, od strepnje, od strpnje, plače moja mati godinama. Pjesma je stvarno prekrasna. Evo moram se usličiti. A ja ću vam sad u par riječi reći o suzama moje matere. I suze moje matere su bile i bolne, a bile su i radosne. Bez obzira na sve što se događalo ili mojoj mami ili bilo čijoj mami. Kad je poginuo Dado Galir, moj brat je tada bio ranjen kod Uskoka. Tada su počele bolne suze moje matere. I zbog mog ranjenog brata i zbog Dade. Kad je moj brat zarobljen prilikom oslobađanja Kupresa, tada se bol moje mame nastavila. Ja bi je krišom gledao, a ona bi ponekad spustila suzu jer je se nadala da će njen Marko doći do. No, međutim, to se nije dogodilo i prilikom razmjene 25.5.1995. godine mi smo dobili svoga Marka, njegovo tijelo. I ja tada to nikad ne mogu u životu zaboraviti kad sam vidio svoju mamu i tatu. I tako, ja sam plakao kao malo dijete jer tu čovjek ne može suspregnuti suze. U isto vrijeme, kad se događala ta tragedija ili mojoj obitelji i svim našim obiteljima, recimo, događale su se i čudesne stvari. Recimo, moje dvije sestre, moja tetka i supruga od mog stričevića su zatrudnjele. I kad bi se njihova djeca rađala, bila su muška djeca, oni bi nadjevali u ime mog pokojnog brata Marka. I kad bi mi bili na krštenjima te djece, tako, recimo, moja mater je plakala, ali to nisu više bile suze bola, to su bile suze radosnice. I to je nešto čudesno, kad bol nas tako ujača, pročisti. I onda mi se radujemo novom životu, bez obzira na ono što smo možda loše proživjeli i što nam se događalo. I još ću vam reći jednu stvar. Ako su vam mame još uvijek žive, pogledajte ih u oči. Ako im je teško i ako vidite suzu u maminom oku, blago vama, vaše mame će vas ponovno roditi. Ako su vaše mame umrle, iđite na groblje, Bogu se pomolite za njih i tamo će vas roditi. Neće vam dati tijelo, ali će se vaša duša oplemeniti. I kad se pomolite na grobu svoje matere, ako je u blizini grob poginulog branitelja, od koje daje on, zastanite, zašutite. I ako vam suza kane iz oka, kako ćete se promijeniti u svom srcu i beskrajno ćete voliti ono zbog čega su oni svoje živote dali. I još ću jednu stvar reći, spomenut ću jednog prekrasnog pokojnog svećenika. Evo sad se ne mogu sjetiti kako se zove, samo malo. Fra Ljudevit Rupčić. On je bibličar, umro je, sad ne znam točno, prije 15 godina. I u jednoj čudesno lijepoj emisiji o slobodnoj Hrvatskoj, njegove završne riječi u toj emisiji su ove. Kaže, drage Hrvatice i Hrvati, sad kad imamo slobodnu, čudesno lijepu Hrvatsku, ženite se, udajite se, djecu rađajte, pjevajte, igrajte, firme otvarajte, ali nikad na dvije stvari nemojte zaboraviti. Nemojte zaboraviti na Boga i nemojte zaboraviti poginule branitelje zbog kojih sad jeste to što jeste.
Eto, ja vas sve lijepo pozdravljam. I stvarno ste prekrasni svi.